i kad ti čuješ da nešto tu i neko drugo, ti samo gostima reci ovako, gosti, ne brinite, tu moja žabica dolazi. I tako je bilo, ode on na gozbu, a njemu vam se braća stala rugati, he he, gdje ti je žena, he he. Ona ti je bila začarana. Dogodilo se to kako je rasta, ona je bila sve mudrija i čak je nadmudrila svoga oca. I on lijepo nju pretvorio u žabu prekretušu na 3 godine. Ali ništa ti ne očajala. Evo tebi ovo čarobno klupko. Baci to klupko. I gdje se ono otkotrlja, ti kreni. Koliba se vrti ovako u krug i stoji na kokošim nogama. I sad kaže Ivan, a šta je ovo? Kaže on je ovako, kolibo, kolibo, stani. Zaustavi se prednjom stranom prema meni, stražnjom prema moru. A kolibo se opet vrti. Gdje sam bio, šta sam, gdje ti mene nahrani, ja sam ti sa dugoga puta. A dobro, i stavi ona tanju. A carević Ivan njoj sve ispriča. Jedan put Medo nešto ga je naljutilo i trči Medo. A kako trči Medo, a svim... Trči Medo, trči i iščupa hrast. Hrast pa